Prije nešto više od mjesec dana stupile su na snagu izmjene i dopune odluke o komunalnom redu kojima je grad Dubrovnik propisao zabranu postavljanja bankomata i drugih uređaja u otvorena zgradama u povijesnoj jezgri. Do toga je došlo jer su bankomati doslovno okupirali gradske ulice te je gradska uprava odlučila uspostaviti red. Jer u jednom trenutku smo zaista vidjeli da je taj broj bankomata prevršio sve moguće mjere i evo ova gradska uprava već je prošlo ljeto krenula s nekakvim radnjama, ali očito bez konkretne odluke i visokih kazni se ovo pitanje nije moglo riješiti. Danas zbog odluke koju je predložio gradonačelnika jednoglasno usvojilo gradsko vijeće imamo svijetli primjer poštivanja gradskih propisa. Naime, dva bankomata koja su bez dozvole konzervatora bila postavljena u Širokoj ulici i za koje je komunalno redarstvo grada Dubrovnika izdalo rješenje o uklanjanju, maknuta su s ove lokacije. Riječ je o bankomatima koje su vlasnici sami odlučili ukloniti. Jer u ponedjeljak na snagu stupaju prva rješenja po odlukama komunalnih redara i svi koji ne postupe sukladno rješenju već prvog dana kreće pisanje kazni i svakog idućeg dana. Dakle, ovdje ćemo zaista biti neumoljivi i svi oni koji ne budu poštivali ovo rješenje na dnevnoj bazi dobivat će kazne, a kazne su zaista visoke. Kazne tako mogu ići i do 1.000.000 kuna za pravne te do 200.000 kuna za fizičke osobe. Obzirom da su pojedine novčarske institucije najavljivale tužbe protiv grada, glasnogovornicu Aksić Vitković smo upitali je li do sada po ovom pitanju iti jedna podignuta. U ovom trenutku nemamo niti jednu tužbu. Hoće li koja u međuvremenu doći, to ne možemo predvidjeti, ali u svakom slučaju, s obzirom da su zaista visoke kazne ovdje predviđene, primjer ovaj današnji sa Široke ulice bi trebao biti primjer vodilja svima onima koji imaju rješenje o uklanjanju. A onaj tko nema rješenje o uklanjanju trebao bi imati odobrenje konzervatora. Prema informacijama kojim raspolažemo, konzervatorski odjel u Dubrovniku izdao je još najmanje 3 odobrenja za bankomate u povijesnoj jezgri grada, a još nekoliko ih je u postupku odlučivanja. Ovu informaciju odlučili smo provjeriti s pročelnicom konzervatorskog odjela Žanom Bačom, koja nam putem telefona nije mogla dati tu informaciju jer je, kako kaže, nema u džepu. Zatim smo je pitali može li provjeriti to s nekim tko zna ili informaciju ima, na što nam je rekla da je takav dan kakav je i da pošaljemo službeni upit, što smo i učinili. Naš upit glasi: Poštovana pročelnice Bača, prema informacijama Dubrovačke televizije u posljednjih mjesec dana konzervatorski odjel u Dubrovniku uz postojećih 9 odobrenja za bankomate u povijesnoj jezgri izdao ih je još nekoliko. Sukladno tome molim vas za potvrdu te informacije te odgovor na sljedeća pitanja. Koji je točan broj izdanih odobrenja za bankomate u povijesnoj jezgri? Temeljem čega odobravate, odnosno odbijate izdati odobrenje za pojedini bankomat u povijesnoj jezgri i u čemu je razlika između bankomata X i bankomata Y na Stradunu? Također vas molim za žuran odgovor zbog ogromnog interesa javnosti, a i obzirom kako nam služi za potrebe informativnog programa. Nažalost, do zaključenja ovog priloga odgovor od pročelnice Bače nije stigao. Možda upravo zbog ogromnog interesa javnosti, a možda i jer služi našim potrebama da informiramo vas. U svakom slučaju, kad odgovor zaprimimo i ako ga zaprimimo, obavijestit ćemo vas. A ako ga ne zaprimimo, nastavit ćemo postavljati pitanja, jer javnost očekuje odgovore i od nas, ali i od njih.